U Zagrebu je započelo 23. redovito godišnje zajedničko zasjedanje Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine pod predsjedanjem podpredsjednika Hrvatske biskupske konferencije Zagrebačkog nadbiskupa, kardinala Josipa Bozanića. Na početku zasjedanja okupljenima se videovezom obratio predsjednik HBK, Zadarski nadbiskup Želimir Puljić, koji je zbog zdravstvenih razloga bio spriječen sudjelovati. U vrijeme pandemije i potrensa, kad su ljudi zabrinuti za svoju sigurnost i svoje zdravlje, traži od nas biskupa dodatni napor da im usprkos ozbiljne ugroze pomognemo otkrivati razloge nade kako bi i u tim okolnostima osjećali se kod kuće. Lijepo je u tom vidu bilo slušati brojna pozitivna svjedočanstva onih koji su ostali bez krova nad glavom a lokalne državne institucije, brojni volonteri, vojska i policija, karita, srveni križ i druge humanitarne organizacije pritekli im u pomoć da se ne osjećaju sami i napušteni. Pozdravnu riječ izrekao je i predsjednik biskupske konferencije BiH, vrh bosanski nadbiskup i metropolit kardinal Vinko Puljić, kritički se osvrnuši na proteklu godinu. Prošle 2020. godine će ostati posebno zapomćena Radimejskog linča u povodu slavljenja Svete Mise u Svibnju, u Sarajevskoj katedrali. Oni koji sebe nazivaju antifašistima su jako podgrijali mržnju prema katolicima i hrvatima. Podpredsjednik Hrvatske biskupske konferencije kardinal Josip Bozanić u svom obraćanju je zahvalio svima na očitovanoj blizini, solidarnosti kao i karitativnoj pomoći kojom se priskače u pomoć najpotrebitijima u vremenima krize i patje, što i živimo dok susrećemo tolik koji su povođeni bolješću COVID-19 i smrću najbližih, kao i one koji trpe od posljedica razlovnih potresa u Zagrebu i okolici, zatim da panovini želimo da do svih koji su u iskušenju dopre poruka evanđelske utjehe. Svakoga dana tijekom korizme jedna od europskih biskupskih konferencija slavi misu za žrtve pandemije COVID-19 u Europi. HBK je prema utvrđenom rasporedu Vijeća Europskih biskupskih konferencija na redu u srijedu 24. veljače. Vojni ordinari u Republici Hrvatskoj, Jure Bogdan, predslavit će Euharistiju u 7.30 u zgradi HBK u Zagrebu, a videoprijenos će se moći pratiti i na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija. Zagrebački nadbiskup i potpredsjednik HBK, kardinal Josip Bozanić, također će u srijedu predslaviti Euharistiju za žrtve pandemije u župnoj crkvi Svetog Ivana 23. u Zagrebačkoj Dubrovni Dubravi u 18 sati. Budući da zbog epidemioloških mjera nije moguće veće okupljanje, svi su vjernici pozvani na taj dan moliti za žrtve COVID-19.